poštovani gledatelji, prošli put vam nisam najavila temu današnjeg razgovora, ali vjerujem da ćete vrlo pažljivo slušati, gledati i možda, ne znam, sama pitat ću našu gošću da li bi uopće htjeli da ukopčamo telefone tu negdje oko 16 sati. Pa ćemo, evo, klimnulo mi se glavom, oko 16 sati ćemo ukopčati telefone 060-88-2244. Mislim da je to, ali provjerite na ekranu i nazovite poslije 16 sati za neka pitanja, za svoje iskustvo, za svoje doživljavanje ovog svega što o čemu ćemo danas razgovarati. Danas ćemo temu razgovora emisije Čovjek i zdravstvena kultura posvetiti palijativi, palijativnoj skrbi. Jednom sam već imala našu gošću, a najprije ću predstaviti, a onda ću nastaviti govoriti. Profesor, vi ste docentica Marijana Braž, doktorica medicine i psihoanalitičarka ili psihijatrica. Kako vi to? Vi tu imate neke distinkcije, jel da? Ja sam liječnik, specijalist, znači psihijatrije, uža specijalizacija iz psihoterapije. Eto, znači osoba za koju ćemo vidjeti sad tijekom razgovora da je možda za ovu temu koju ćemo danas malo više obraditi i o kojoj ćemo govoriti neminovna, zapravo nužno potrebna u tome timu, ajmo kazati, koji će se brinuti o umirućim bolesnicima. Jer ne možemo govoriti palijativnu skrb mi obično identificiramo samo sa starošću ili s nekim hospicijima gdje bi se došli stare osobe koje više nisu u svojoj kući, a mi ćemo danas govoriti o jednoj vrsti palijativne skrbi koja u sebi podrazumijeva i dijete od 2 godine, 1 godine, i srednju dob, i radnu dob, i starije osobe koje su bolesne od neke terminalne bolesti. Je li tako, profesor? Docentice Braš. Pa, Marijana, evo možete Marijana, mi Marijana zvati. Pa ne znam koliko bi to... Znači, ovoga, hoću vam reći da zapravo medicinu dijelimo na preventivnu, na kurativnu i palijativnu. Znači, svi mi se trudimo educirati kao liječnici preventivne mjere. Što učinite da ne dođe do neke bolesti? Kurativna medicina se bavi liječenjem. Znači, lijekovi, aktivno liječenje, jel? A palijativna medicina je treća velika grana cijele medicine. Ona se dakle bavi olakšavanjem simptoma. Dakle, olakšavanjem simptoma, ublažavanjem patnje, svim onim kockicama koje trebaju, ne bi li osoba, ja bih to nazvala, koja boluje od neizlječive bolesti koja najčešće ima smrtonosan ishod. Znači, ne samo umirući bolesnik, to je samo jedan dio palijativne medicine, dakle oni zadnji dani života ili tjedni, nego recimo bolesnik koji ima dijagnozu raka s metastazama ili bolesnik koji ima dijagnozu moždanog udara s trajnim posljedicama ili bolesnik koji ima dijagnozu demencije, možda će godinama živjeti. I nadajmo se i danas u svijetu i u Hrvatskoj godinama žive, ali kako? Znači, koliko medicina i skrb tu može pomoći da kvaliteta tog čovjeka bude i njegove obitelji bolja. E sad, to je ono što mislim da smo mi u Hrvatskoj zaista kasnimo za Europom i svijetom, jer mi taj dio medicine u sustavu uopće još nemamo. Prije nego što nastavimo razgovor, ja bih najprije pozvala sve naše gledatelje da sutra dođu u 17.30 sati u prostorije tribine grada Zagreba Kaptol 27, koji će biti okrugli stol u organizaciji Koalicije udruga u zdravstvu, KOHOM-a, znači Udruženja obiteljske medicine. Mi smo normalno taj briga o pacijentu i mislimo da će ovdje biti jedan doprinos edukaciji pacijenta kako bi mogao sebi više pomoći, a na temu izrada smjernica za odobravanje pomagala osobama sa inkontinencijom. Znači, sutra u 17.30, Kaptol 27, u organizaciji Koalicije udruga u zdravstvu i KOHOM-a imat ćete jedno sjajan okrugli stol gdje ćete možda isto postaviti pitanja, vidjeti gdje ste vi sa tom svojom, ako jeste ili vaš neki, pa već kad smo kod inkontinencije, znači sutra u 17.30 Kaptol 27. Smjernice za osobe sa inkontinencijom, kako si pomoći više. Tu će biti čak i invalidne neke osobe s invaliditetom. Znači, ono što je u stvari najteže. E pa sad kad smo već kod inkontinencije, kako bi mi ovdje nekako tu inkontinenciju uklopili baš u tu palijativnu skrb? Jer je najteža možda posljedica u jednom dobu te bolesti. Ma gledajte, to je upravo palijativna medicina i palijativna skrb su jako vezane i uz taj problem.
jer stalno hoće baviti se kvalitetom života i dostojanstvom osobe. Nijednoj osobi koja postane inkontinentna nije ugodno. Znači, itekako to izaziva brojne psihološke poteškoće. Nikom nije ugodno kad postane inkontinentan, kad ne može kontrolirati stolicu ili mokraću. A kad imamo osobe koje imaju težu demenciju, kad imamo druge neurološke bolesti, znači kad se osoba počne i s tim nositi, itekako je važno kako educirati i pacijenta i obitelj da se s tim nosi. Tako da je ovo itekako je važno pacijentu da on ima vremena popričati sa stručnjakom o tome, da ga pita. Dakle, upravo u palijativnoj medicini naglasak je da bude tim ljudi koji će osobi i obitelji pomoći da se nose u šumi onoga, jer nema ništa gore nego kad znate da ste oboljeli od smrtonosne, od neizlječive bolesti i sad krenete u šumu u kojoj ne znate kud dalje. A to je ono što mi vidimo u sustavu. Ja bih pohvalila, vi ste isto predstavnica civilnog društva. Države počivaju na vladi, civilnom društvu i biznisu. Znači, civilno društvo je jedan vrlo bitan stup, ali u Hrvatskoj se dogodilo da trenutno palijativna skrb počiva gotovo isključivo na civilnom društvu. Što je za pohvaliti, što je znak da društvo to želi, što je znak da imamo barem 10 udruga u Hrvatskoj koje se bave palijativnom skrbi, da imamo silne grupe vezane uz crkvu i tako dalje. Ali što to znači, moramo se zapitati, ako 20 godina stručna društva i civilne udruge traže nešto, a toga nema. Mislim, zaista se moramo malo pogledati iznutra i vidjeti, jer jedna udruga ne može pokriti ono što mora pokriti medicina. U jednom dogovoru s vama, ali vi ste mi samo poslali jedan tiskani materijal, tako da neću ja možda biti jako vjerodostojna, ali vi ćete mi malo i to i pojasniti. Kažete da često kažemo da je sustav, pogotovo zdravstveni, jak onoliko koliko je jaka najslabija karika u sustavu. Bi li nam to sad objasnili kroz skrb, palijativnu skrb? Naravno, gdje smo mi u Hrvatskoj? Odlično pitanje. Znači, ukoliko imamo... Ja radim jako često sa ženama oboljelim od raka. Radim sa osobama oboljelim, znači i muškima naravno, i s raznim vrstama raka i s drugim teškim bolestima. Sad vi imate fenomenalnu kirurgiju. Imate jako dobro kemoterapiju. Imate radioterapiju. Znači, vi aktivno liječeni, vi te karike jak imate, možda imate analgetike, lijekove za bol jednake kao u najrazvijenim zemljama svijeta. Znači, u tom pogledu su karike jake. I onda gdje je najslabija karika? Gdje obitelj i pacijent mogu razgovarati o kvalitetnoj prehrani? Evo, gdje mogu razgovarati o boljem liječenju boli? Gdje mogu dobiti obitelj pomoć što smiju o bolesti razgovarati s pacijentom? Gdje obitelj može saznati kako se nositi kad pacijent bude umirao? Znači, sve smo učinili u jakim karikama dobro, to je skupi dio medicine, i sad nedostaje savjetovalište za prehranu, psihološko savjetovalište, ambulanta za bol dostupna svima, volonteri koji će doći u kuću bolesnika, liječnik opće prakse ili neko drugi dobro educiran koji će češće doći u kuću bolesnika, da bi mi tom bolesniku pomogli. Dakle, karika ova najslabija je ona nekakva skrb, a vjerujte mi, kad razgovarate s bolesnikom, kad se neko nađe u toj poziciji, njemu je često manje važno razmišljati o najskupljim tehnologijama. Naravno, on hoće ostati živ, mislim. Ali on želi da ga ne boli. On želi da... Ili da ga može boli manje. Da... Što on želi? Želi obitelj da ga ne boli, želi da može jesti, da može piti, želi da komunicira s njima i obitelj i bolesnik, obitelj želi da se ne muči taj član. A zamislite kako je to tek kad je taj oboljeli član dijete. Ja bih vas samo malo vratila na početni korak pred 20 godina, pa ćete mi Naravno. Malo i o tome reći. Pročitala sam jedan članak jučer u jednom dnevnom listu ili pred dva dana, ne znam sad točno, gdje je mali intervju dala i Anica Jušić, koja sad ima 87 godina, neurologinja KBC Rebro, koja je u svojoj karijeri doživjela vrlo teških, bolnih susreta sa teško terminalno bolesnim ljudima i dala je jedan primjer jedne gospođe koja je sa 34 godine oboljela, neću sada govoriti o čemu da ne bi tu elaborirali, i 24 godine je bila na klinici, umirala
ili ne umirala, kako god hoćemo reći, umrijeti nije mogla, ali je trpila ogromne, ogromne bolove. I Anica Jušić se pita danas, jučer, prekjučer, da li je pravedno da joj niko nije mogao pomoći, da se nije ništa organiziralo, da se nije znalo umanjiti njene bolove, da li je pravedno da je ona 24 godine živjela u tim teškim bolovima. E sad, vi ste pokrenuli nešto što je zaista hvale vrijedno, vi, docent profesor Đorđević i cijela jedna ekipa, ja bih rekla, o kojoj ćete vi malo kasnije reći, da ne znači da se mora čovjeka eutanizirati ili nešto, ili mu skratiti pravo na život, jedino je dužnost društva, ona kaže društva, da ublaži taj bol, da ublaži muke, da olakša koliko god može. Sad mi vi recite, docentice Braš, da li vi mislite kroz ovo što ste osnovali Centar za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine pri Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, da li vi mislite da ćete uspjeti, koliko je društvo s vama, a poslije ćemo analizirati i ovo što je ovaj otac ubio svoju kćer? Gledajte ovako, znači, profesorica Anica Jušić je doajen, osnivač, dakle neko koji je uopće pokrenuo i ugledan profesorica neurologinja, i dan danas dolaze mi pacijenti koji su bili njeni pacijenti, koje su joj zahvalni, koja je očito iz kliničkog rada sa svojim pacijentima, iz jednog osjećaja što još nedostaje, pokrenula palijativnu medicinu u Hrvatskoj. Znači, mi smo zemlja koja je još 1994. godine imala Hrvatsko društvo za palijativnu medicinu. Tako odnosno, tad se zvalo za hospicij palijativnu skrb pri Hrvatskom liječničkom zboru. I sad si mi svi postavljamo pitanje zašto mi 18 godina poslije, a to je punoljetnost. Zašto mi još nešto što je 18 godina ranije profesorica Jušić osnovala i okupila stotine ljudi, nemamo u sustavu? Znači, profesorica Jušić je toliko organizirala edukacija. Toliko je dolazilo stručnjaka. U jednom trenutku 9 profesora iz svijeta i činilo članove povjerenstva pri Ministarstvu zdravlja, koji su napravili strategiju, plan strategije za Hrvatsku. Održano su stotine skupova, tribina, svega skupa, i nismo se pomakli nigdje. Ja se sjećam, profesorica Jušić je bila tako sretna kad je 2003. godine ušao u Zakon o zdravstvenoj zaštiti palijativna skrb. I sad si ja postavljam pitanje. 2003. mi smo u 2012. U zakonu je 9 godina palijativna skrb, definirane su ustanove, pa gdje su one po Hrvatskoj? Jel? Znači, uvijek je bilo nešto što je falilo u karik ili mi nismo bili kao društvo spremni u poraču, u ratu, razmišljati o tome. Ali ono što je definitivno, to je da sad mi samo na neki način smo na skupštini zadnjoj prije 3,5 godine, skupštini našeg društva, rekli dobro, mi sad 15 godina educiramo sebe, neko više, neko manje, idemo mi u javnost. I mi smo kao liječnici odlučili s akcijom Ostani uz mene. A sad s ovom akcijom Čini dobro, osjećaj se dobro. Ja bih voljela da moj kamerman... Znači, mi više nećemo pričati samo o liječničkom zboru, koji nas apsolutno, jedan od vrlo bitnih, i ja zahvaljujem profesoru Metelku, koji strašno daje, mislim, podršku, uvijek je tu kad treba, jel? Ali mi moramo sad objasniti javnosti da nije stvar u nama, samo u struci koja nešto ne želi, nego da mi želimo i hoćemo, ali trebamo educirati javnost, trebamo podršku svih da to konačno stavimo u sustav. Jel? I da možda promijeni predrasude prema. Bravo. Da vidim kako te predrasude djeluju uopće na nas, da mi palijativu stavimo na pravo. Evo, mi javnost, ja sam javnost. Ja mislim da je tu bio najveći problem. Mi smo u ovoj knjizi koju smo izdali povodom tjedna palijativa, zove se Palijativna skrb, mostovi nade i čovječnosti. Da. I ako krenete zadnju korice knjige, onda ćete vidjeti prvu rečenicu da je bitka za palijativnu medicinu bitka protiv predrasuda. Da. To znači, dakle, evo, vi niste vidjeli, ali... Da, nisam vidjela. Znači, hoću vam reći, dakle, da zašto? Ja sam psihijatar, znam koliko naši pacijenti, koliko ima predrasuda, on ima šizofreniju. Pa onda sam vidjela pacijenti koji imaju rak, šute, ne smiju reći okolini brojni da imaju rak, jer odmah misle okolina, on je mrtav. A danas je rak u velikoj mjeri kronična bolest, izlječiv. Ono što je u palijativnoj skrbi, to je bitka protiv predrasuda. Predrasuda javnosti o hospicijima, odnosno o tim ustanovama. I te kako se te ustanove bore za život, nikakva to nisu umirališta. Razumijete? Predrasuda struke. Palijativna medicina, to je zadnji dani života. Ne.
Palijativna medicina znači, kao što sam rekla, da osoba koja boli od metastatskog raka i živjet će 10 godina ili 5 godina, u to vrijeme ne bude sama, da se ima kome obratiti za liječenje boli, da ima gdje potražiti psihološku pomoć, da ima savjetovalište za prehranu, da ima mjesto gdje će ići na kontrolu simptoma. Jer gledajte, vi kad imate takvog bolesnika, iznimno se trude kolege onkolozi svi da rade s tim pacijentom. Ali vi nemate psihologa kao dio tima. Ako vi nemate psihologa na onkologiji, onda svaki pacijent mora ići psihijatru u drugu kliniku da bi tražio pomoć i ući zajedno s pacijentom koji ima šizofreniju, koji ima PTSP ili alkoholizam. A taj pacijent, ali znači cijeli svijet je to uredio tako da je psiholog ili psihijatar na onkologiji. Odnosno da je dio tima. U tom timu treba biti fizioterapeut i socijalni radnik da mi zajednički, dakle, sa bolesnikom koji ima progresivnu izlječivu bolest radimo. I druga stvar, da malo i samo sebe pobijem, u svijetu se to onda više ne radi na klinici za onkologiju, iako i tamo liječnici i sestre su educirani o palijativnoj skrbi, nego postoje posebne mjesta za palijativnu skrb. Dakle, onda će kolega onkolog reći, aha, vi ste sada nama došli zbog neizmjerne boli, neće ležati pacijent na odjelu za onkologiju, nego će otići na odjel za palijativnu skrb, gdje će kolege dobro educirane rješavati bol, bolesnik će biti par dana ići kući. U jednom razgovoru s vama vi ste kazali da vi ne stremite k tome da se tu otvaraju bolnice, specijalno da se oni getoziraju, getoiziraju u stvari, da nam trebaju kreveti, tisuće i tisuće kreveta, jer zaista je zahtjevno, to jako je zahtjevno, nego da vi zaista želite raditi preko ovoga centra koji ste vi, ja ću opet reći vi, pa će mi zamijeniti svi drugi koji su unutra sudjelovali, cijela ekipa, to ćete vi spomenuti, da želite da se stvori jedna ogromna silna podrška osobi koja je došla u tu terminalnu fazu, znači i u obitelji, i u rodbini, i u prijateljima, i normalno u sustavu kao takvom, obiteljskom liječniku, medicinskim sestrama, patronažnim sestrama. Što se vama čini? Da li vi uspijevate, jer ste isto govorili, ima toga kod nas, mi smo humana nacija. Mm-hmm. Jesmo i nismo, znate, ja bi se jako upitala nekada. Pa gledajte, evo, prolistite ovu knjigu. Dobro. Ona se zove Mostovi nade i čovječnosti. Cijela knjiga su primjeri iz Hrvatske. Znači, mi smo samo, ipak je prošlo 18 godina, ipak je profesorica Jušić i nasljednici, mi kao nekakvi ljudi koji smo tu uključeni sada, ipak je tu puno ljudi prošlo edukaciju u svijetu i Hrvatskoj. Ipak su neki kolege magistrirali palijativu u svijetu. Znate, i donijeli ovdje ideje. I sad vi kad idete redom od Dubrovnika do Vukovara, vi na svakom koraku srećete neke centre. Vi srećete ekipe koje to već nekako i rade. Vi zovete otočići. Otočići, zašto? Jer nisu povezani u sustav. Da. To znači da vi imate u Kutini zakladu koja fenomenalno radi. Vi imate u Rijeci... U Istri. Znate šta sam ja došla u Rijeku? U Rijeci, em što radi mobilni tim, em smo sad treći put sam posjetila prostor gdje je nadbiskupija zajedno s zgradom jednu zgradu preuredila u prostor koji želi biti ustanova za palijativnu skrb. Ja šećem prostorom, vidim uređene krevete, opremu, preko 1000 kvadrata. Mjesto gdje samo trebaju krenuti da se sad to uđe u sustav i da uđu pacijenti. A što to priječi, docentice Braš? To negdje mi uvijek nešto šuplje. Je li to negdje u nekoj političkoj volji? Ne mogu znači reći da je ovako, to... Vi kad vi hoćete napraviti psihijatriju u Hrvatskoj, pedijatriju u Hrvatskoj, bilo što možemo uz internu, jel? Prvo se morala stvoriti strategija. Aha, mi u Hrvatskoj želimo imati toliko psihijatra, toliko bolnica, toliko ambulanti psihijatrijski, toliko nečega. Ista vam je stvar s palijativnom skrbi. ABC je da počnete od strategije. Znači, što bi mi postigli kad bi mi sad uložili par miliona kune i napravili 30 kreveta u centru Zagreba? Pa to je 30 ljudi, a palijativnom skrbi treba tisuće i tisuće ljudi. Točno. Znači, mi moramo prvo napraviti strategiju i mi moramo vidjeti dobro. Šta mi dobro imamo? I mi smo otkrili, snimajući stanje, da mi imamo jako puno jako dobrog. Znači da mi imamo i u bolnicama, i u ambulantama, i u domovima zdravlja, i u volonterima, i u udrugama snage koje mogu krenuti odmah, ali moramo imati strategiju i to mora ući u sustav financiranja HZZO-a.